Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 152, Sveti Ilija. Visok je 960 metara i nalazi se na poluotoku Pelješcu, na brdu ili planini Zmijino brdo. To je regija broj 20 Dubrovačko područje po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti pokraj mjesta Gornji Nakovanj. To je neko selo, valjda nešto jako malo izgleda na karti, ali blizu je i veće mjesto Viganj u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Znači tamo negdje ćemo se parkirati i onda idemo do vrha. Ljeto je, očekujemo dosta toplo vrijeme i dosta puno sunca, tako da obućit ćemo laganu odjeću, ali opet nešto ćemo staviti da se zaštitimo od sunca. Evo sad, prije nego što krenemo, kao i uvijek, da vidimo našu komut rutu, gdje ćemo se otprilike parkirati, koju ćemo hodati i šta bi sve mogli vidjeti na vrhu Sveti Ilija. Evo ruta. Tu smo, znači vrh 152, Pelješac, Zmijino brdo, Sveti Ilija, 960 metara. Ja, to je znači Pelješac i tu idemo sve po Pelješcu, prolazimo najveći grad na Pelješcu, to je Orebić, i onda idemo ovdje prema Lovište, tu prolazimo Viganj, vidite ovdje, i tu negdje idemo na ovaj put, ako se može, i vidjet ćemo dokud se može, tu negdje ćemo se parkirati i onda idemo ovdje do vrha, evo ovdje. Destinacije, Planinarski dom Sveti Ilija. To je pitanje. Tu, jedan. Znači ovdje. I onda vrh. Dvije destinacije. Očekivano vrijeme hoda 3 sata i 15 minuta, 9,14 km, 550 metara gore i isto toliko dolje. Znači neki malo nadprosječno teži uspon, ali ne preteški u odnosu na ostale vrhove u Hrvatskoj. To su destinacije i više manje cijeli putem je planinarski put, 8,67 km. Profil uspona, na početku je ovdje ravnije, to je neka manja strmina. Vidite, ovo su stijene, ovo bijelo, zeleno bi trebalo biti šuma. Bolje zeleno veća, a manje zeleno manja šuma, možda nisko raslinje. Tu mala strmina, pa onda ravniji dio, pa onda opet strmina, ali 20% je neki prosjek, to nije pre strmo. Tu je planinarski dom, jedan, i onda još malo opet strmine ovdje po stjenama, do vrha Sveti Ilija. Ovdje je nešto još. Ništa, oznaka neka. Ljeto je, od opreme uzet ćemo laganiju odjeću, ali moramo se zaštititi od sunca. Uzet ćemo vjerojatno 3 litre vode, to će biti taman. Od hrane, ne znam, možete uzeti orešaste plodove ili bananu ili neko voće, ali možda suhe grožđice, to je isto dosta dobro. Ili one energetske pločice, iako ja vjerojatno neću ništa ni uzeti od hrane. Evo, voda sam rekao 3 litre. I to je to. Oprema lagano. Evo, idemo da vidimo gdje smo se parkirali. Idemo u obilazak. Ovo je jedan od kultnih vrhova. Ovdje na Pelješcu s pogledom na Korčulu i ove otoke. Evo, idemo. Tu smo, evo, stigli smo, parkirali smo se. Vidite, ovdje ima puno mjesta za parkiranje, iako ne znam da tu baš idu planinari. Piše Nakovana, arheološko područje. Ulazite u povijesni prostor. Znači, tu gore idemo. Po planu sam planirao doći gore dalje, ali vidite da je tu zatvoreno. Možda se može otvoriti, ali nećemo probati. Malo ćemo tu dulje hodati po putu i to je to. Evo, ovdje sam se parkirao.
Znači, to je kad prođete Orebić i Viganj, idete prema lovišta, naselju i onda tu se parkirate. Evo ovdje dolje već se sad malo vidi, ali dan je predivan, pogled će biti savršen, vidjet ćete. Biće jako lijepo gore pri vrhu. Kad ćemo imati pogled na Korčulu, na otoke i sve to. Kao uvijek sad pokrećemo našu navigaciju. Evo ga. Idemo na Ilijin vrh. Pranja. Ovdje pokraj vrha Pranja. A da, možda. A možda neki kilometar i pol. Duže ćemo hodat, vjerojatno. Ali očekujem da je put vjerojatno dobar, zato sam i planirao to i preskočit, ali to je. Nema veze, ako je zatvoreno, zatvoreno. Evo ga, to je to. Uzmemo štapove. Još jedno malo da vidite, tu dolje je cesta. Ovo gore što vidite, obrise, to je Korčula. Ali budući da je dan fenomenalan, onda se dosta dobro vidi. Hrvatske šume, vozite se na vlastitu odgovornost. Da, možete. E, ako će neko od vas htjeti, možete sami otvorite i idete. Tak. A mi nećemo, ovdje smo parkirali pa idemo dalje pješice. Nadam se da neće biti prevruće, iako su već preko 30 stupnjeva dani. Ovdje na Pelješcu. Idemo, Ilijin vrh, Pelješac. To je isto jedan od dosta popularnih vrhova zbog pogleda s vrha. Ništa, evo krećemo po putu pa idemo do prve zanimljivosti. Idemo lijepo polako. I evo ga, samo što smo krenuli, već vidite, to je pogled o kojem sam vam pričao. Dolje je, mislim da, Viganj, a preko kanala ovog je Korčula. Tamo u daljini se vidi i Mljet. A ovo je Korčula i dolje je grad Korčula. Znači, grad Marka Pola, čuvenog putnika koji je bio prvi u Aziji i Kini, ne znam. Nešto. Evo, tu se vidi cijela Korčula i tu dolje smo mi parkirali. Znači, samo što smo krenuli, već je pogled predivan. I mi sad nastavljamo vuda po putu. A naš cilj je negdje neki od ovih vrhova gore. Ravno. Vjerojatno ne ovaj koji vidimo, ni jedan, nego negdje poslije toga. Jer uvijek su negdje poslije. Da. Ništa, idemo dalje. Lagano se penjemo. Pa vidjet ćemo sljedeću zanimljivost, idemo. Već dosta hodamo i sad smo ovdje na mjestu gdje sam se zapravo planirao parkirati. Znači tu negdje. Ovaj put ide gore okolo, a ovo je kao nekakva prečica. I ta prečica je u našem planu. A ovo je točno točka A po planu gdje sam rekao da ću parkirati. I evo vidite, ima puno pavuka.
da se vidi. Vidi se valjda. Tako je valjda cijela staza dobra. Ništa, evo, tu je sad, tu bi trebao biti pravi početak, ali mi smo parkirali kod asfaltirane ceste. Pa idemo sad ovdje dalje, kroz ovu prečicu i moram pauke micati da se ne zaplete. Idemo, evo tu dolje, opet izlazimo na glavni put, tu iznutra. To je taj glavni put. I nastavljamo ovdje gore. Ovdje je već prvi put neki opet pogled na sjever. I ova staza prečica nije loša, dosta je široka i čista. Jedno ima puno paučine. Pauci su sve mreže isprepali. To su oni veliki, kao što ste vidjeli. Evo ga, idemo dalje prema vrhu. Tek sad je zapravo počeo glavni dio uspona, ovo je bilo ekstra ovo do sad što smo hodali. Idemo, tu smo na velikom okretištu, evo da tu se valjda može najdalje salto. Tamo ću vam pokazati, a sad ovdje da vidite gdje je pojilište. Vidite na drugoj strani zmija, pije vodu. I možda će se i okupati. Ovdje gori desna hranilica za životinje. Ja, neka dosta velika zmija. Ne znam koja vrsta. Malo brža, možda pobjegne. Da možete detektirati. Na pola je na suncu, a pola u vodi. Uživa. To je to, pa ću vam pokazati ostalo. Da će reagirati. Na vibracije, ništa. Ovo ništa neću. Evo je. Evo ga, skužila je. Vidite kako bježi. Nećemo je više uznemiravati. Malo smo je... Malo je jesmo uznemirili, da se ne priši. Još je tamo rep. Evo, tu je desna hranilica za životinje, ovdje je ta neka bara. Znak svetilija. Evo, pogled još jednom na Korčulu. Na dlanu skoro. Vidimo kako će biti svrha. Grad Korčula. I tu je info ploča. Svetilija, 961 metar, 2 sata walking time, vrijeme hodanja, 540 metara, 545 metara uspon. Štapovi, to možete uzeti ako nemate vlastiti. I tu gore krećemo, nazad će biti manje paučine, iako se bojim da bi moglo biti puno. Evo ga, idemo, počinjemo uspon po planinarskoj stazi. Idemo, tu se malo penjemo. E sad bolje imate sliku gdje smo i šta smo.
Znači, od tamo smo stigli, tamo je asfalt na kraju ove šume i doline. A mi smo prošli po ovom putu i tu ovako u krug. I ovdje dolje je okretište i dolje je bila zmija. I tamo je pogled. I sad vam je ovdje, evo, ovakva staza. Da vidite nakon puta šta vas čeka. Ovakva staza, uglavnom na suncu, tu i tam malo sjene od nekog grma. Da, idemo dalje. Penjemo se. Probijamo se kroz ovu neku makiju i žbunje i ima dosta kamenja. Tako da staza je malo zahtjevnija i napornija. Tu vidimo sve oko nas. Neka žbunje, neki vrh desno, neki manje važan, jer nema staze do njega i tako. Evo, po ovom kamenju. Dosta naporno, ali se može, nije najteže moguće staze. Tamo. Idemo dalje. I dalje hodamo i staza ima ponekad i lijepi dijelo, vidite, ovako laganih. I ima neka crnogorična šuma tu i tamo ponekad, pa je ovako ugodno u hladovini hodati. Iako ima i oni, puno i onih kamenih dijelova. Ali evo, samo da vam pokažem da ima i laganih i ugodnih dijelova. Jako zanimljivo. Pa nastavljamo dalje prema vrhu. Opala, ovdje stižemo do nekakve kuće. Ne znam da je to planinarska kuća ili nešto. Zanimljivo. Nije ni čudno da je ovdje tako lijepo. To je najljepši dio i tu su kuću izgradili. Evo nas. Malo da vidite. Tu su naljepnice. Da li ima ona tabla? Evo, tada 585 metara. Zatvoreno. Evo nas. Tu smo. Planinarska kuća, valjda. Još ću pogledati oko nje. Možda vidim natpis negdje. O, tu je i ovaj za vodu. Jako lijepo, to bi meni trebalo kod kuće. Tu unutra treba prvo ulijat vodu. Ako ima ništa. Možemo ovdje kruk. Ograda. Veliki kotao. Za pečenje. Ovdje je otvoreno. Nije. Sve je zatvoreno. Šteta. Šteta, tako da se ne možemo sakriti. Da bar je manji dio neko sklonište otvoreno. Ovdje isto stoji. Ovdje vidimo
Ulična staza Sveti Ilija. Tu ima i gljiva, tartuf. Ko bi rekao. Osumnjam da ima vrganje. Da ima kod mene u Zagori. Tu se janje vjerojatno peče. Tamo nekud ide staza. I ovdje ide. Da vidim ovdje. Sveti Ilija 1 sat, Vigan 1,5 sat, Orebiš 2 sat. Evo, naš cilj, Sveti Ilija 1 sat. Evo, idemo sad dalje ovuda. Ovdje je baš ugodno u šumi. Idemo. Jedna info ploča. Poskoku to vas sigurno zanima, pa rekao da snimim. Najotrovnija, najopasnija europska zmija. Nose horned viper. I idemo dalje ovdje, sad će tamo biti raskriž, desno za Orebić, valjda, lijevo za vrh. Idemo, veliko raskriž ovdje usred šume. Orebić 1 sat 55 minuta, Sveti Ilija 0,55, Nakovana 1 sat i 5 minuta. Tu smo mi stigli iz Nakovana. Muflon. Evo tamo smo stigli. Sad nastavljamo ovdje gore. I ovdje vam na podu piše water, aqua. Aqua znači voda. Tu negdje je voda, ali ne znam gdje. Da li je u ovoj šumi? Tamo iza ovoga. Ili još naprijed, ne znam. Sad da nemamo voda, onda bi tražili ovako. Nema potrebe. Sad da malo pogledamo. Ne znam. Neću vam nigdje žubor vode. Uglavnom mi nastavljamo, piše još 55 minuta vrh. Ako mislim da će biti duže, jer dolje ona kućica je pisala koliko, 500, 645. Tako da imamo još do 961, još imamo 300-400 metara uspona. To je više nego smo do sad napravili. Tako da, očekujem duže od 55 minuta. Evo, idemo polako, ovdje je baš ugodno za hodat, baš je super ova šuma. Idemo i stižemo evo do druge kuće i vidimo ovdje se predivno vidi Lastovo. Vidite ga u sredini, lijevo i desno, razni otočići. Baš predivno. A desno je Vis. To su naša dva najudaljenija otoka i zato me najviše fascinira. Do njih je najteže doći. Evo idemo sad ovdje do kuće. Ovo je druga kuća. Vjerojatno ovdje natpis planinarska kuća, a ono je onako neko sklonište ili nešto. Evo nas. Ovo je iza, gore se ide dalje valjda prema vrhu. Idemo vidjeti oznaku.
Dobar dan. Zdravo. Aj, ti si već tu. Odmaraš. Ideš skroz do vrha. Da, sad stoji 60 metara još uspona. Uspona 160 metara? 160. Da, a prošli smo, ne znam, nisam, 400 valjda. To je kuća. Nema one tabo. Meni kaže da smo na 821 metara. A vrh je 961. 961. Tako da još, a čak i manje od 160. Ima 960. 140 znači. 930 znači. A mislim da piše 961. A dobro. Sad da li 20 metara više ili manje od 30. Da. Lakše, lakše. Ovo dalje je mljet. Viš kak se Lastovo lijepo vidi. Ovo je Lastovo. Lastovo i Visto su naši najudaljeniji otoci. Vis je, ja mislim, čak bliže Italiji nego recimo tu kopnu, kopnenoj Hrvatskoj. A Vis je onaj mali tam valjda. Ako vidiš, vidiš. Da, da, pretpostavljam. Ja malo i snimam i tak. Je, mislim da je to mljet. I valjda iza ovoga je Orebiš dolje. Samo ga ne vidimo kad je. Da, kraj Korčula hodamo cijelo vrijeme, ovo odmah, ovaj kanal samo dijeli. Da. Evo, to je planinarski dom, pa nastavljamo prema vrhu. Evo, već smo blizu vrha i ovdje gore negdje, možda poslije toga još jedan ili dva vrha, bi mogao biti pravi vrh. Ovdje, a tamo vidite otok Lastovo. Ovdje malo idemo na lijevu stranu. To jest na zapadnu stranu, na istočnu stranu. Tamo Lastovo je zapad. I ovdje od doma malo smo se samo popeli, tu je jako dobra staza. Vidite ju ispred. Samo gori ravno. I to je to. Ovo bi mogao biti posljednji uspon. Možda još jedan vrh iza. Idemo. Još smo se malo popeli. I evo pogleda. Ovaj dečko trči. Dolje vidite. U šumi kuću, tamo je planinarska kuća. Lijevo je Lastovo, Vis. Ovo Korčula. Šolta. Hvar, Brač. I Biokovo. Omiška Dinara i ovdje Biokovo. Znači da će pogod svrha vjerojatno biti još bolji. Već sad je dobar. I za sad je staza jako dobra. Nema ništa prestrmo. Sve se može. Penjanja, nema sajla.
bunkere. Tako obično bunkeri izgledaju. Ili kućica. Vidite, korčo. Tamo je kuća Marka Pola. Moramo ovdje malo niže. Kak će se ovaj dečko tu s biciklom spuštati nas? Ne razumijem. Evo ga, još malo da vidite korču i lastovo. I onda idemo dalje prema vrhu. Idemo. Tadam, evo nas vrh Sveti Ilija. Malo sam duže ovdje, bilo je ljudi pa sam malo čekao da se makne. Evo već sam uzeo i žik. 961 metar. Sveti Ilija. Pogled je fenomenalan, to smo i očekivali. Da vam pokažem, ovdje je žik i ploča. Jedva sam pronašao, sam gledao ovdje oko križa. Evo, idemo da vidimo panoramu, ovo je istok, dolje vidimo Neretvu i onda ovdje Biokovo, testuje Rilić, Gradac, Podaca, to smo sve obišli, Sveti Ilija, Sokolić, gore Biokovo, dolje Makarska, i onda ide Omiš, Omiška Dinara, Brač, Hvar, ovo je sjever, Šolta, Korčula, tamo u daljini vidimo Vis, Lastovo, ovdje se lijepo vidi Korčula, nadam se da će se od tamo još ljepše vidjeti. Ovo je zapad. I ovo je jug. I tu se vidi Mljet. Južni dio Pelješca. Ovo su poznate vinogradarski dijelovi. Postup, mislim da piše postup. Dalje vidimo radar koji se vidi od mene, samo s druge strane. Kako je to lijepo, ha? I ovo je Trpanj. Tu smo bili. Tu ide trajekt za Ploče. Da li je to uopće? Možda i nije Trpanj, možda je sjeverniji. Možda je ovdje dolje Trpanj. Gdje je ona cesta? Ovo je možda neki drugi gradić. Da. Evo, to je to. Žik sam uzeo. Još moram bar jednu sliku uzeti. I evo, tamo gdje je onaj dečko, tamo ćemo isto mi otići da vidimo još dolje pogled. Evo, to je to. Mala pauza. Pa ćemo vidjeti dalje. Otišao sam ovdje malo dalje. Tu isto imamo ovaj lijep pogled. Ne znam više još tamo dalje, ali rekao je ovaj dečko iz Bosne sa biciklom
da je lijep pogled na Orebić, da se tamo i Orebić vidi. Ali nećemo ići, ne znam gdje je to. Evo, ovo je najbolji pogled. Otišao mi jedan štap. Već sam se vratio natrag u legionarsku kapu. I opet došlo sunce, dolje je mljet. A to je taj poznati vrh Sveti Ilija. Isplati se, vidite kako je lijepo. I još je najbolje vam je napraviti krug tamo iz Orebića, ovdje i dolje opet u Orebiću. To je to. I ništa, idemo sad tamo natrag do vrha i natrag dolje se spuštamo. Idemo. I sad se vraćamo i evo, ja sam čekao i uvijek je bio neko ovdje. E sad kad sam sve snimio i kad se vraćamo, sad nema nikog. Tako da, evo još jednom. Da vidimo sad na miru. Neretva, Biokovo, Jedrilice. Hvar, Brač, Makarska. Omiška, Dinara. Sve je tu. Dolje je planinarski dom. Šolta, Korčula, udaljenje Vis. Da je moguće da ono nije Šolta nego Vis. To bi isto moglo biti. Onda bi ono bio, ne znam. Ali ono je preveliki otok za... Ne znam. Mislim da nemoguće, ono mora biti lijevo Vis, da je tak mali Vis, ne znam. Evo, ovo je Korčula, vraću se onaj dječko. I to je to. Evo, sad idemo opet natrag, sve smo vidjeli nekoliko puta. I vraćamo se prema planinarskom domu, pa prema onoj kući, drugoj dome u Staveću i onda kroz šumu, skroz do automobila. Tu ovaj zadnji dio vam je malo strmi i malo je veće kamenje. Ali tako, idemo. Okay, idemo polako. Imamo još puno hodanja. Idemo dalje, vraćamo se. Evo nas opet ovdje kod planinarske kuće. Tu smo. Da me vidite malo. I sad nastavljamo dalje. Sad dolje dalje je dosta šume. Ne znam da bi se već sad stavio kratku odjeću ili ne još. Ovdje još malo ovako, ću onda malo niže staviti opet kratke rukave. Iako nije prevruće, dan je jako, jako dobar.
Ovdje visoko je čak prohladno. Iako nije hladno, naravno. I sunce je jako. Grije, baš se osjeti. Ali dolje niže kad se spustimo, onda toplije dosta. Ovdje na 1000 metara je taman, ugodno. Da, brine me kako će biti na otocima. Tamo će valjda biti vruće. Bez obzira na dan. Evo, to je to. Kuća. Idemo dalje. Puno hodanja do sljedeće kuće i onda još puno hodanja po putu. Prvo do puta pa po putu. Idemo, spuštamo se. Tu smo kod prve ili kod druge kuće, kako već hoćete. Kad smo dolazili onda od prve, a sad je od druge. Ja, to smo sve već vidjeli, tako da samo prolazimo. A i ova i ona gornja kuća su zaključene. Unutrašnjost vam ne mogu snimiti. Tu, evo, samo nastavljamo. Spuštamo se, još smo u šumi. Nije nešto prevruće, ugodno je. I spuštati se baš lijepo ovom šumom. Da vam budem iskren. Baš je ugodno. Evo, idemo, vraćamo se prema automobilu. Idemo. Spuštamo se i vidite ovo viganje. Sve puno onih surfera sa zmajem. Kite surfera, kako se to već zove. Uživaju, ima dosta vjetra. Ovo je zakon. I čamci im presjecaju put. Idu skroz ovdje od Vignja, tamo prema tamo do Korčula i natrag. Cijeli kanal prelazi. Trebao bi ja jedan takav kajt i onda tamo do Korčula. Šalim se, ne znam ja baš surfati. Evo, tu dolje vidite parking gdje je bila zmija i tamo put makadam do našeg automobila. Znači još nas to čeka. Evo, spuštamo se i ovdje je isto jako lijepo. Idemo dalje po kamenju, teže, ali može se. Idemo. Evo, moram vam još jednom pokazati, budući da vidite tu je. Tu su opet kitesurferi, a ovdje je Korčula i veliki kruzer, valjda brod, i jahta je u centru Korčula usidrena. Tako da, evo da vidite još i Korčulu, jahtu i grad i kruzer. Središnji dio. Nije baš središnji, ali unutrašnji s Korčula. I kitesurfer i tu dolje parkiralište. Evo, idemo dalje, vraćamo se. Još jedna zanimljivost, pčele, evo košnice sa pčelama. Ovdje pokraj puta. Ne znam kak im nije vruće. Ove rade pelješki med. Evo pčele. A mi nastavljamo ovdje dalje. Tamo. Evo, lijepo. Idemo ovdje dalje. Gotovo smo stigli. Još jedno za kraj. Surferi. I trajekt, kruzer, jahta. Sve je tu. Smo bili tamo negdje gore. Zanimljiv vrh. To je to, idemo dalje, vraćamo se.
Tadam, evo nas, stigli smo tu gdje smo se parkirali. Nije mi snimilo. Malo prije sam zaustavio rutu, moram ponovno snimiti. Završetak, a ruta je već zaustavljena. Ali evo, imamo tu. Vrijeme hoda 3 sata 36 minuta, 15 km, 4,2 km na sat. Profil uspona 690 metara gore i isto toliko dolje. Znači, bilo je čak i više nego sam ja mislio. Skoro 700 metara uspona i 15 km. Znači, super. Evo, jako lijepo, Pelješac, Korčula, pogledi su fenomenalni. Nadam se da vam se video svidio. Ako vam se svidio, kliknite like, pretplatite se i pogledajte još neki od mojih videa, pogotovo serijal Svi hrvatski vrhovi. I za kraj, evo sad, budući da završavam serijal Svi hrvatski vrhovi, pripremio sam novu jednu grafiku, sad ispod gledate. Ako me podržite članstvom, onda tu su neki bodovi i ako imam dosta bodova, onda ću pokušati obići neki od ovih vrhova kako vam piše ispod, ovo, ispod mene. Ima 100, ne znam, 2500, 5000 i to. Ne znam da li ću uspjeti, ali pokušat ću i po mojem nekom izračunu mislim da bi to bilo dovoljno. Možda ne odmah prvi mjesec, ali s vremenom se možda skupi nešto bodova. Evo, to je to za danas. Ako vam se video još jednom svidio, kliknite like. I podržite moj obilazak i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!